Napokon! Veliki pozdrav ekipo, dobrodošli u Pakao teretane, mi smo Porodica Stojanović, vi gledate kanal GymHell. Dobrodošli u novi video moje pripreme za jesenju polusezonu 2020. 19 dana do glavnog takmičenja, a.k.a. Jagodina Open. Zadnji put kad smo se vidjeli, verujem da su moji obrazi bili malo puniji, izgledao sam malo zadovoljnije, što bi se reklo. Protekli period je bio zaista interesantan. U onom videu sam već rekao da sam 5. dan na 0 hidrata, u ovom momentu sam 14. dan 0 hidrata, a zadnja 3 dana i 0 masti. To je to, danas je dan napokon da odradimo jedan refeed, a to je dan kada se ponovo jedu optimalne količine hrane, posebno ugljenih hidrata. Mojoj sreći nikad kraja, došlo je vreme da se jedu hidrati uz jaja. To je to, mozak i dalje radi 200 na sat. Ponedeljak, nisam siguran koji je datum, piše. Da, refeed, svi volite te refeed dane, high carb dane kada se malo više uživa u hrani. Trenutna težina 92 kg i 100, ne znam, pisalo je malo pre u mom notebooku. Tako da to je to, lepo ide priprema, lepo ide sve, a ono što je najlepše definitivno je to što se napokon jede, da se malo vrati volumena, mašina ponovo vrati u turbo pogon, napokon odredi neki trening gde ima protoka krvi i pumpe. Sve je to deo pripreme, ono što je najbitnije da je definitivno najteži deo prepa iza nas. To kažem zbog toga što već sad u ovom momentu je forma maltene kao da sam na 3 dana takmičenja. Bukvalno me deli jedno kvalitetno pišanje i ja sam odran do koske. Što je fantastična stvar jer mi daje malo više vremena da iskorigujem ishranu i ostale stvari do tog glavnog takmičenja, kako bih naravno prošao vagu i bio u maksimalnom izdanju, na maksimalnoj težini i tako dalje. Cela priča sledi malo kasnije ili kada za to dođe naravno vreme. Da ne dužim dalje ništa, krećem u klopu, obrok broj 1, klasika, jaja, opa, žumance, moguće, evo žumanca. Ražani hleb kao prvi izvor ugljenih hidrata, zatim će kasnije malo biti ovsena kaša sa proteinom i borovnicama. Pošto sam definitivno mnogo depletovan i taj doručak neće biti dovoljan da malo, ipak neće biti dovoljan da se u potpunosti osvežim i odradim zaista dobar trening. Leg day je danas. Leg day zbog toga što su mi noge definitivno ovih nekoliko dana najviše opale, već su počele da fejduju i moram da im vratim volumen kako znam i umem, tako da ću pojesti još jedan obrok, čak možda i užinu pored toga, pa tek onda popodne otići na trening. Snimit ću top seriju čušnjeva, čisto da ne bude baš samo jedna ishrana. Inače, u planu je da ovaj video obuhvati čitavu nedelju do vikenda, a zašto? Otkriću vam malo kasnije. Uživajte u videu, ekipo, vidimo se u nastavku videa. Bubice, šta je to? Pića! Uhu! Novo jutro, novi dan, a posao se nastavlja. Svake godine su mi sve otrcaniji ovi one-lineri, totalni klišeje. No, kako god, zaista je istina, nastavljamo posao, evo jutarnji kardio, posle zaista zadovoljavajućeg Griff ideja sa cheat mealom, klasika. Kao i pre 2 godine, burazer, jotke, pizza majstor. Evo ljudi, provjera forme, šta se uradilo za onih paklenih 13 dana. Uradilo se zaista puno. S tim u vezi jedno obaveštenje, nešto vrlo interesantno, meni veoma uzbudljivo. Kao i pre neku sezonu, i ova sezona kreće ranije. Verujem 2017. je isto bio main goal Jagodina, najkvalitetnije, najjače takmičenje, međutim kalendar je otvorio opciju kao i ove godine. Idemo za Novi Sad Kup Vojvodine, moje probno takmičenje, da vidim kako se ova trenutna forma kotira kada se namažem bojom, kada odradite neke manipulacije sa dehidriranjem, punjenjem, znači te neke stvari, da vidim kakav sam na svetlima, ono, klasika. Ako već grešim, da grešim tu gde mi nije prioritet, nego li tamo gde zaista moram da budem na maksimumu. Tako da, eto, nisam odavao to, iako sam odluku doneo već pre 4-5 dana, ovako premijerno za vas koji gledate, a u blizini ste Novog Sada, zaista bih voleo da dođete da podržite to takmičenje, ne samo mene naravno, nego da pogledate taj spektakl. Verujem da mnogi momci dolaze u top formama, jer je, kažem, sezona uveliko krenula, bilo je balkansko, doći će mnogi balkanski šampioni naši iz naše reprezentacije, tako da verujem da će biti super da se to proprati i da se to pogleda. Idemo dalje, a šta je dalje? Dalje je frizura, bato moj, vreme je da pređemo u Jay Cutler mod. Jay Cutler Jr. Krećemo! Ekipo, Jay Cutler mod on, pošto se naravno sređivanje frizure odužilo. Supruga koja je iza kamere mi je donela naredni obrok, piletina i salata, 0 hidrata, šta se radi, tako mora. To je to, lagano do Novog Sada, nastavljamo dalje. Slabo spavanje je definitivno jedan od simptoma finiša pripreme. Upalno budjenje na par sati, svaki put kad ustanete imate osjećaj to je to, spreman sam da počne dan, što naravno uopšte nije dobro, ali dobro, šta se radi, dobra stvar je, pa finiš ne traje predugo. Također ovakve stvari zaista ne bi trebalo, ne bi smelo da se dešavaju u nekom ranijem stadijumu pripreme, apsolutno nikako. Ovako na kraju je znak da zapravo ide sve kako treba. Idemo dalje, ostaje mi još jedan kardio trening, potom popodnevni trening s tegovima. Za danas su grudi i ruke. Pogodili ste, danas je petak, sutra ujutru putujemo. Za kraj videa najbolji kadrovi tog treninga grudi ruke i to je to. Sljedeći video, odnosno posle ovog, će već verovatno biti vlog te pripreme, tog putovanja, backstage, a nadam se da će neko od kolega iz okoline doći sa svojom opremom i nešto snimiti da se vidi i bina, a ne samo backstage. Verujem da će biti ekstra bez obzira I opet, ovo je pripreme na inicijativu nekih od vas. Ne bih da ovo postane tradicija, ali ljudi uporno insistiraju ovo, a to je da opet otvorim mogućnost donacija, da se priprema odredi, to jest ne priprema, nego sezona odredi malo opuštenije po tom nekom finansijskom pitanju. Znači, znate i sami da obično putovanje iz Pirota u Novi Sad i smeštaj na par dana može da iskošta mnogo. Šta će biti kada krenemo komplet porodica plus ćale moj narednih nekoliko vikenda sve na sličnim relacijama, jasno vam je sve, o troškovima same pripreme i da ne govorimo, ali jasno vam je, tako da ja sam za, što da ne, jer samim tim što me pomognete finansijski, pomognete me i moralno. Kao 2018. ja nisam verovao kada sam imao, ja mislim, duplo manje subscribera nego i sad. Pomoć koja je stigla i ne samo keš, pusti keš, nego poruka uz tu donaciju od euro, 2, 3, 5, 10, 15, bilo je i veći. Svaka čast ljudima. Je zaista bilo srce parajuće, ako je to pravi izraz, ako mogu da kažem. Zaista se nikad tako nisam osjećao da ipak nije sve, ja sam tu lik iza kamere, nešto sam rekao, nekome sam nešto pomogao, nešto sam prikazao što se nekome dopalo ili ne, nego ima tu nečeg više, nečeg jačeg od toga. Tako da, i zbog tog feelinga, pored zaista što bi baš rasterećeniji bio, opet otvaram mogućnost donacija, opcije su PayPal nalog za vas koji ste izvan Srbije i račun Mobi banke. Kažem, minimalna moguća donacija koliko god daje, vas je skoro 20.000, ja sam jedan, matematika vam je jasna. Tako da nešto minimalno značit će i opet simpatično će biti da budete verovatno deo, da uložite malo u ono što sledi, a nadam se da će biti naravno i uspešna sezona, pa da slavimo kao i pre par godina. Hvala vam unapred u moje lično ime i ime porodice Stojanović, a mi se vidimo u teretani, trening grudi ruke, a potom takmičenje Novi Sad. Jogging on my soul when I wanna go, poking on my head down. What I wanna name, when I wanna say, coming in so dead. So high, it's hard to breathe with the bird's eye. I'm floating by with a good die, living near where the pigs fly. And I don't even know why, I don't really know why I'm feeding them my cries. I'm sick in the smoke.